Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Gospodarske zone. Od našeg posljednjeg druženja izgubili smo vladu, a Sabor se samo raspustio. No ipak život nije stao i onako već dugo se ne možemo osloniti na njihove poteze. Iako situacija nije blistava, gospodarskih vijesti ima. Nisu sve idealne, no ima i primjera dobre prakse. Ostanite s nama. Agrokor i Belgijski Ardo, ravnopravni vlasnici Vinkovačke tvornice Vinka, potpisan ugovor vrijedan 400 milijuna kuna, najavljeno otvaranje čak 1000 novih radnih mjesta. Prosjek neto plaće u Vukovarsko-srijemskoj županiji iznosi 4774 kune, odnosno oko 750 kuna manje u odnosu na hrvatski, a čak oko 1700 kuna manje u odnosu na zagrebački prosjek. Nastavljena suradnja Vukovarsko-srijemske županije i općine Stara Pazova i Srbije, cilj zajedničko povlačenje sredstava iz europskih fondova. Hrvatski Agrokor i Belgijski Ardo postali su ravnopravni vlasnici Vinkovačke tvornice Vinka. Potpisan je 400 milijuna kuna vrijedan ugovor o suradnji. Cilj je od Vinke napraviti vodeću proizvodnu tvrtku smrznutog voća i povrća u istočnoj Europi. S trenutnom proizvodnjom od 15.000 tona zamrznutih proizvoda jedna je od najvećih tvornica u regiji, a cilj novih vlasnika je investicijama tu brojku podići na 60.000 tona. Najavljena su i nova zaposlenja, čak i do 1000 ljudi. Za Vinkovačku Vinku, jedinu hrvatsku tvornicu zamrznutog povrća, nakon brojnih financijskih problema i vlasničkih preslagivanja kreće novo razdoblje, vođeno novim vlasnicima, hrvatskim Agrokor koncernom i belgijskim Ardom. Potvrđeno je to potpisanim ugovorom vrijednim čak 400 milijuna kuna. Između Ivice Todorića i Bernarda Haspeslaga, vodećih ljudi hrvatskog i belgijskog poslovnog giganta. Uložili smo već ozbiljne novce, dovezli smo najvećega u Europi trgovca, proizvođača koji pakira i prodaje tu robu. Otvorit će nam, ja bih rekao, evropsko i svjetsko tržište i do sad je procijenjeno da imamo odličnu kvalitetu proizvoda i nadamo se stvarno jednom novom investicionom zamahu, novoj proizvodnji i kroz to naravno novom zapošljenju, zapošljavanju, novom potencijalu za naše kooperante, novom punjenju državnog budžeta i tako dalje, tako dalje. Ponosni smo na što smo imali priliku da ovo ponovno pokrenemo. Belgijski Ardo, inače u obiteljskom vlasništvu, jedna je od vodećih tvrtki u Europi na području proizvodnje i prodaje zamrznute hrane, pod čijim okriljem se nalazi 20 tvornica i pakirnica u 8 evropskih zemalja, 3500 lokalnih kooperanata, 3800 zaposlenih, te s prometom od 841 milijun eura u 2015. godini. Moram priznati da je Republika Hrvatska u mojoj domovini najpoznatija po svojim turističkim potencijalima i ljepotama, no bili smo zadivljeni kad smo došli ovdje i vidjeli koliko ovdje u dolini Dunava postoji kapaciteta za naš posao. Također, posebno nas je zadivio profesionalan pristup lokalnih timova i menadžmenta koji upravlja ovim jedinicama. Naposljetku, i klima je izrazito povoljan čimbenik koji nam pomaže u proizvodnji, a tu su naravno i postojeći kapaciteti i dodatne tehnologije koje se mogu koristiti za navodnjavanje. Kroz sve te čimbenike prepoznali smo veliki potencijal za svoju proizvodnju. Od Vinke žele napraviti vodeću tvrtku u proizvodnji zamrznutog voća i povrća. Naši planovi su razviti najveću i najmoderniju proizvodnju zamrznutog voća i povrća u jugoistočnoj Europi. Cilj nam je da se ti proizvodi izvoze primarno na tržišta zemalja Adria regije, ali i šire u njihove susjedne države, a zatim i u sve države zapadne i sjeverne Europe gdje je Ardo grupa prisutna. Proizvodnju s postojećih 15.000 tona planiraju četverostručiti uz značajnu investiciju u povećanje proizvodnih kapaciteta. Mi već sad počinjemo graditi, evo, mislim da smo krenuli sa dozvolama, nova skladišta za robu koju ćemo proizvoditi. Ovdje postoje skladište, je tako, ali to je građeno prije 3 decenije i mi moramo to obnoviti, napraviti dio novih postrojenja i tako dalje. Nešto je ovdje već napravljeno, vidjet ćete danas nova postrojenja, nove linije. Znači krećemo u
potpuno obnavljanje cijele Vinke. Krećemo u proizvodnju, ove godine je 15.000 tona, iduće godine računamo između 30 i 35. Idemo prema brojci 60, kad napravimo 60 bit ćemo najveći u ovom dijelu Europe. Što će ubrzo značiti 100 novih radnih mjesta i vinkovački proizvođači u ovoj poslovnoj priči vide svoju priliku. Među njima i proizvođač Paroga Marko Hervojović, koji se s proizvodnjom Kraljice proljeća bavio 1998. godine. A mislim da je sad ovaj ugovor još nama veća šansa, ali ja mislim da već sad u Slavoniji posađeno negdje oko 60-70 hektara šparoga i to se još širi. Znači za par godina možda će biti 1000 hektara, pričam, i mislim da će to zaposliti puno ljudi. Tomu se nadaju i čelni ljudi Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca. Mislim da je ovo jedna od najvećih investicija, evo, od rata ovdje na prostoru grada Vinkovaca, da je ovo nešto što čemu mi zapravo pričamo ili vapimo već 20 godina i pokušamo naći partnera koji bi ušao u Vinku, koji bi ušao zapravo u prostore ovdje bivše plantaže Borinci i tako zapravo objedinio, okupio kooperante, proizvođače, OPG-ove, znači ljude koji na neki način preuzeo od njih robu, naučio ih što trebaju proizvoditi, što je ono što pali tržištu Europe, a vidimo da puno toga nedostaje, da imaju potrebu i zato je velika tvrtka iz Europske unije dolazi na ovaj prostor, ovdje će ulagati jer želi proizvode koji nema dovoljno u Europskoj uniji da bi ih mogla plasirati dalje. I mislim da je stvarno ovo jedna izuzetno vrijedna investicija koja će i zaposliti ljude, ali koja će zapravo dovesti do investicije izgradnje nove hale, ali i hladnjače, ali puno važnije je okupiti proizvođače poljoprivrednih proizvoda, pogotovo povrća i voća. Prema vlastitim riječima, Todorić je do sada u Vukovarsko-srijemsku županiju uložio više od milijardu kuna. Ali ovdje je Agrokor u Hrvatskoj puno uložio u poljoprivredu, jako puno, i mislim s ovom investicijom mi se u stvari zaokružimo oko 6 milijardi kuna investicija. I vjerojatno 1,5 milijardu ili 2 kuna je investirano u ovu ovdje županiju. Todorić je najavio i poslovno podizanje Borinaca. Mi želimo dići Borince. Borince su apsolutno ponos Hrvatske. Ja bih rekao, Borinci su jedna plantaža kakve nema Europa i svijet. I evo, nas je ponovno zapalo da od ničega dižemo Borince, dići ćemo ih i to će biti stvarno, ja bih rekao, ponos na nas ovdje u ovom kraju, u Slavoniji i cijeloj Hrvatskoj. U konačnici, kad se, kako je planirano, u Zvinku pokrenu i Borinci, znači će to otvaranje i do 1000 novih radnih mjesta, najavio je prvi čovjek Agrokora. Dok ovo snimamo, još uvijek se ne zna točna cijena otkupa zlatnog zrna. Prema mogućim najavama nije dobra, unatoč zasijanih 150.000 hektara pšenice i dobrom prinosu, čak 8 tona po hektru. U Osijeku je na ovu temu održan sastanak, a sve je pratila i ekipa gospodarske zone. Pšenica je u Republici Hrvatskoj u 2013. godini zasijano 204.000 hektara, 2014. 106, 2015. 145, a ove godine 148.000 hektara, što je 800.000 tona pšeničnog zrna. To je 5% više u odnosu na prošlu godinu, tvrde u Osječkoj gospodarskoj komori. Kombajni su u poljima, skida se urod. Ponegdje se može čuti, prinos je više no sjajan, čak 8 tona po hektru. Otkupna cijena pšenice, ono je od čega slavonski ratari najviše strepe. Prve priče neslužbene govore da bi se ista trebala kretati od 90 do kunu, što stvara jedno određeno nezadovoljstvo kod samih poljoprivrednih proizvođača, prvenstveno iz razloga toga što smo prošle godine imali otkupnu cijenu pšenica od kunu i 10. Gospodine Brlošić, hoće li nam ratari i ovoj 2016. godini plakati kada je u pitanju otkupna cijena? Pa po svemu sudeći što čujemo, ali niko neće otvoreno reći, ne sluti na dobro. Nekakve cijene o kojima se nešto šuška nisu dobre, dakle možemo zaključiti da su niže od prošle godine. Koliko niže ne znamo, ali smatramo da nema razloga da budu niže.
vjerujemo da se to neće dogoditi. Šuškanja su da će biti dakle otkupna cijena po kilogramu od 0,90 do 1 kune. Je li to jedna od najnižih otkupnih cijena? Pa to bi bilo katastrofa, mislim da u povijesti kad se pšenica na ovom terenu proizvodi nije tako niska cijena bila u odnosu na sve one druge cijene koje sudjeluju u proizvodnji toga. Razlog tako loše najavljene cijene otkupa leži u parametru kojeg je propisala Europska unija, a koji se odnosi na proteinu u pšeničnom zrnu, kojeg je na ovim prostorima teško dobiti u onoj mjeri koja bi donijela financijsko zadovoljstvo. Poljoprivrednici, oni koji su štitili svoje usjeve, dakle protiv korova, protiv štetnika, protiv bolesti prije svega, jer imali smo ove godine vrlo učestale oborine, možda ne toliko količinski koliko je bilo tih oborina, i mi smo preporučili ljudima da najmanje dva put, a po potrebi i tri puta štite svoje pšenice od bolesti, dakle i koji su primijenili, ajmo reći, jednu standardnu i možda bolju agrotehniku, mislim ovdje i na primjene mineralnih gnojiva, dovoljnu količinu uz ovu zaštitu, da će ti poljoprivrednici ostvariti ove godine dosta visoke, vrlo visoke urode. Tako se primjerice kod ozimnih kultura uljana repica pokazala vrlo unosnom i zasijana je na površini od 28 tisuća hektara. Prijašnjih godina zasijana je na 17, 23 te 21 tisuću hektara. Ovaj podatak govori da je ove godine zasijano više od prijašnjih, a sukladno tome i prinos je rekordan. Izvoz uljane repice je u uzlaznoj putanji, što je rezultat dobre proizvodnje. A proizvodnja ječma u 2015. godini porasla je za 10% više u odnosu na 2014. što znači da je pod ječmom bilo 43 tisuće hektara. Kretnja ove kulture u ovoj godini je u porastu. Zasijano je ječma na 55 tisuća hektara. Urod zrna iznad prosječan. Oni se kreću od 5 pa i preko 9 tona po hektaru. Mi smo na institutu imali od 6,5 do 9,4 tone po hektaru. Kvalitet što se tiče proteina, on je povoljan za potrebe industrije piva i slada. Kod mnogih proizvođača moram reći da oko 45 tisuća hektara ide za potrebe stočarstva i nešto malo za ljudske prehrane. Sigurno je da su obično poljoprivredni proizvođači sa proizvodnjom i cijenom pivarskog ječma budu zadovoljni. Kad je pšenica u pitanju, predstavnici mlinsko-pekarske industrije napominju kako će ove godine otkupiti 170 tisuća tona, te da je sva pšenica ugovorena prošle godine. Ove godine tržit će samo s prvom i drugom klasom. Loša pšenica, kažu, nema što tražiti u njihovoj proizvodnji, iako rezultati s terena govore da su proizvodni rezultati dobri, da se radi o kvaliteti, da se ulagalo zbog primjene kodeksa otkupa žitarica. Ako malo promatramo stanje na tržištu unazad 4-5 godina, vidimo da smo izvozili pšenice u vrijednosti od 200 do 400 tisuća tona ovisno o godini i proizvodnji, i da se ona izvozila i na tržište Europske unije, konkretno Italije. Italija je jedan najveći otkupljivača i kupaca naše pšenice. Dakako, izvozilo se na tržište Bosne i Hercegovine, Mađarske i druge države Europske unije. Prema tome, na neki način, ako imamo kvalitetu, za garantiranje i plasman tih proizvoda. Izvozilo se, ali uvozilo brašno. Mnogi se pitaju kako je to moguće kraj ovako bogate žitnice. Državni zavod za statistiku kazuje kako se u 2015. godini iz Republike Hrvatske izvezlo 20 tisuća tona, a uvezlo 26 tisuća tona brašna, što znači da zbog povećanog uvoza brašna i pekarskih proizvoda potrebe Republike Hrvatske za pšenicom su smanjene na 400 tisuća tona. U ovakvim uvjetima stvaranja viška pšenice ne može se ništa drugo ni očekivati nego manja cijena. Toga su svjesni i ratari iz OPG-a Hrvatske život, koji su sudjelovali na sastanku. Najavljena moguća otkupna cijena pšenice za njih je, kažu, apsolutna propast. To će opet rezultirati propašću mnogih seljaka koji će doći u vrlo nezavidne položaje, situacije. I sad, ko će na kraju od toga imati koristi, meni to nikako nije jasno. Ne znam čijom politikom više se dobiva novaca za nerad nego za rad. Ništa se ne može učiniti po pitanju trženja pšenice, jer i država bi trebala sudjelovati u tom procesu. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku 2013. godine, izvoz pšenice iz Republike Hrvatske bio je veći od 400 tisuća tona, godinu kasnije osjetno manje 130 tisuća, a prošle godine pak 240 tisuća tona. Poznato je da je u vrijeme žetve su prisutne dampinške cijene, da su otkupne cijene nešto niže od onoga koje se kreću na svjetskom tržištu, odnosno na
burzama roba Europske unije i proizvođači će izaći sa jednim određenim prijedlogom da se u razdoblju do 1. listopada ove godine osigura besplatno skladištenje i čuvanje pšenice, a da bi onda tek slijedila prodaja pšenice kada bi profunkcionalno tržište, jer znamo da su te terminske isporuke pšenice kreću sa rodom 2016. godine, kreću od 1.10. što bi značilo da bi cijene bile nešto veće i da bi u konačnici zadovoljile same proizvođače. Iako je i vlada i Ministarstvo poljoprivrede tehničko, ratari očekuju isplatu prošlogodišnjih potpora, kako kažu, do zadnje lipe, a s nekom novom vladom žele sjesti i porazgovarati o modelu isplate, koji tvrde nije dobar. Ja očekujem ove jeseni da se krene u izmjenu pravilnika o isplati potpora, što zasigurno treba napraviti, jer vidimo da ratarstvo zapada u teške probleme. Žetva pšenice i ostalih ozimih kultura jedna je od najvažnijih poslova poljoprivrede, čijom se realizacijom ostvaruju prvi prihodi u godini, a utvrđivanjem otkupne cijene određuje se i cijene ostalih poljoprivrednih proizvoda jesenske sjetve. Da postoje izuzetno velike gospodarske razlike između 20 županija i grada Zagreba odavno je poznato, a to je još jedanput potvrđeno i na sjednici Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Vukovar. Visina prosječne neto plaće, bruto domaći proizvod po stanovniku poduzeća i njihovi prihodi samo su neke od kategorija provedenog istraživanja u okviru novonastalog indeksa gospodarske snage. Grad Zagreb, prema prosjeku neto plaće, bogatiji je od Slavonije na mjesečnoj razini za čak 2000 kuna. Republika Hrvatska u europskom okruženju u pojedinim segmentima nalazi se među tri najlošije zemlje članice. Prema novonastalom indeksu gospodarske snage, Vukovarsko-srijemska županija od 20 županija i Grada Zagreba nije na samom začelju tablice. Ono što smo ustanovili, barem kad je riječ o Vukovarsko-srijemskoj županiji, od 21 županije, odnosno 20 županija i Grada Zagreba, Vukovarsko-srijemska županija je po našem indeksu gospodarske snage peta odozdo. Što znači da uistinu postoji puno prostora za mogući razvoj, barem kad je riječ o usporedbi s drugim županijama. U samome vrhu su Grad Zagreb te Istarska i Primorsko-goranska županija. Vukovarsko-srijemska pak, iako se trenutno nalazi pri samome dnu indeksa gospodarske snage, unazad nekoliko godina ipak bilježi porast. Ono što su zamijećene pozitivna tendencija i kretanje je iduće. Naime, mi smo usporedili za sve županije neke od gospodarskih pokazatelja u 2008. dakle predkriznoj, i u 2014. i 2015. dakle posljednji dostupni podaci. Ustanovili smo da stvari, kad je riječ o tržištu rada, postoji blagi napredak Vukovarsko-srijemske županije u odnosu na ostale županije. Dakle, kad je riječ o zaposlenosti i nezaposlenosti, podaci su nešto bolji i pomak je prema više. Međutim, kad uspoređujemo prosječne plaće, primjerice, onda se u razdoblju od 2008. do 2015. situacija lagano pogoršava. Prosječna plaća u Vukovarsko-srijemskoj županiji u suštini uvijek negdje oko 25% manja nego je prosječna plaća Republike Hrvatske ili 35% manja nego je prosječna plaća u Gradu Zagrebu. Znamo da je Grad Zagreb, mislim, centar moći i u gospodarskom i u svakom drugom smislu, ali ono na što svaki puta i upozorim, mi zapravo kad se nađemo jednom u trgovini i želimo si priuštiti neku košaricu proizvoda, znači mi ćemo sa našom plaćom naravno imati daleko manju ovu košaricu. U brojevima, Grad Zagreb prema prosjeku plaće bogatiji je od Slavonije na mjesečnoj razini za čak 2000 kuna. Prosjek neto plaće u Vukovarsko-srijemskoj županiji iznosi 4774 kune, u Gradu Zagrebu 6451 kunu, a na razini Republike Hrvatske 5529 kuna. Opet zaostajemo. Znači, kod nas je pad BDP-a 2015. po glavi stanovnika u odnosu na 2008. predkriznu godinu, što u ostalim županijama nije. Gdje je pad BDP-a? Opet u slavonskim županijama. Uglavnom, znači, gdje je rast? Grad Zagreb, Zagrebačka županija, Međumurje, dio Dalmacije, dakle tamo gdje se zapravo taj gospodarski pomak i dogodio. Traga se za načinima uspjeha i bogatog življenja, no čini se da su iz Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Vukovar, svjesni života u vrlo bogatom području, prepunom potencijala, samoga, kako kažu, treba znati iskoristiti.
Mi moramo jednom doći s pričom što sa 165.000 hektara kvalitetnih poljoprivrednih proizvoda, površina, pardon, sa skoro 65 hektara šumskih pod naše županije, ali gdje 400.000 kubika etata svake godine drvnog naraste, znači moramo naše potencijale zapravo pronaći način kako ih oplemeniti i kako ih dobro naplatiti, kako od toga dobro sutra živjeti. U sličnom smjeru ide priča cjelokupne gospodarske slike Republike Hrvatske, jer znajući da je naša država prema nekoliko pokazatelja tržišta rada, primjerice, među tri najlošije zemlje, iza koje su još samo Rumunjska i Bugarska. Prostora za zadovoljstvo ne može biti, jer u Hrvatskoj trenutno u radnome odnosu 1.300.000 ljudi, što je gotovo povijesni minimum novije hrvatske povijesti. Kad je riječ o nafti i električnoj energiji, ono što je pozitivno, cijene su na svjetskim tržištima zadnjih godinu dana prilično niske, što u stvari olakšava, odnosno čak i smanjuje cijenu uvoza, tako da određeni uvozni proizvodi imaju nižu cijenu, što u stvari utječe i na povećanje kupovne moći stanovništva, tako da to donekle utječe i na sami oporavak osobne potrošnje, međutim s druge strane potiče uvoz koji zadnjih nekoliko godina također raste, doduše po stopama koji su blizu dvoznamenkastih, a s druge strane i hrvatski izvoz zadnje dvije godine također bilježi veliki uzrast, što je u stvari nešto na čemu moramo dalje raditi. Prema kratkoročnim pokazateljima energetske statistike Državnog zavoda za statistiku, nakon dvomjesečnog rasta u travnju ove godine zabilježen je godišnji pad od 8,8% ukupne neto proizvodnje električne energije. Spomenuti travanjski pad strukturno gledano rezultat je smanjenja neto proizvodnje električne energije iz hidroelektrana, dok se kod termoelektrana i vjetroelektrana bilježi porast, kažu iz HGK. Na sjednici gospodarskog vijeća naglasak je stavljen na povlačenje sredstava iz fondova Europske unije, jer kako napominju iz gospodarske komore, novac je tu, samo ga treba znati uzeti. Sastankom u Vukovaru nastavljena je suradnja Vukovarsko-srijemske županije i srbijanske općine Stara Pazova, započeta potpisanim protokolom o suradnji 2009. te sporazumom o poslovnoj i prijateljskoj suradnji 2010. godine. Prvenstveni cilj zajedničko je djelovanje u smjeru povlačenja sredstava iz Europske unije, odnosno apliciranje projekata kroz programe prekogranične suradnje. Prvi konkretni koraci očekuju se uskoro. Općina Stara Pazova smješena između dva najveća srpska grada, Beograda i Novog Sada, s oko 70.000 stanovnika, primjer je partnera kakav treba Vukovarsko-srijemskoj županiji kad su u pitanju zajednički projekti, posebice oni vezani za gospodarstvo. Inače, stopa nezaposlenosti je najniža u Srbiji i mi smo na to ponosni. Naravno, to je ono što je najvažnije za građane, negde oko 4,5% trenutno je stopa nezaposlenosti. U Staroj Pazovi trenutno posluje negde oko 1.200 preduzeća i oko 2.500 preduzetnika, plus poljoprivredna gazdinstva, tako da kažem da je zaista veliki broj kompanija, negde oko 85-6 stranih kompanija na teritoriji naše opštine posluje. Imamo 4 industrijske zone, oko 1600 hektara privredne zone i velike zaista evropske firme se nalaze trenutno u Staroj Pazovi. Ključ uspjeha je pogodan geografski položaj, ali i dobra politika prema stranim investitorima, što bi se sigurno dalo primijeniti i na području Vukovarsko-srijemske županije, počevši s olakšavanjem administracije za ljude koji ovdje žele uložiti novac. To je osnovna stvar, verujte. I vidjeli smo to još 2012. godine. I ako kažem da recimo u Staroj Pazovi 2012. godine, kada sam ja eto postao predsjednik opštine Stara Pazova, bilo je negdje oko 9.400 zaposlenih, danas ima blizu 16.000 zaposlenih na teritoriji opštine i da je došao veliki broj, preko 20 stranih kompanija da je došlo u tom periodu u Staru Pazovu ili otvorilo negdje oko 5.000 novih radnih mjesta. Jedan korektan odnos pre svega i prosto ne mogu da verujem da je to i bilo komplikovano zato što nikakve posebni uslovi tu nisu u pitanju. Jedan korektan, jedna brza administracija gdje je imamo tim koji je za svakog investitora zadužen po jedan čovjek, da taj čovjek govori taj jezik iz koje države dolazi taj investitor. To su nekako proste stvari, ali jako važne, da se oni osjećaju, investitor kad dođe iz Njemačke, da se osjeća na neki način kao da posluje u svojoj zemlji i da naravno nema korupcije, što je osnovni problem bio u Srbiji, a vjerujem i u Hrvatskoj.
Kooperacije Stara Pazova je jedan izvredan primjer gdje su kvalitetni, dobri i vrijedni ljudi iskoristili svoju poziciju. Znači, iskoristili svoju poziciju između Beograda i Novog Sada i mislim da su rezultati vrlo dobri i vrlo kvalitetni. Znači, to je ono iskustvo koje možemo mi na neki način pripisati. Pošto Hrvatska je u EU, Srbija je kandidat, znači gdje možemo i imati neke korektne odnose, da kažemo, evo vidite, možemo surađivati na povlačenju zajedničkih sredstava, prekogranična suradnja je jako dobra do sada, imamo puno dobrih primjera, dobre prakse gdje su jedna i druga strana imala interes, mislim da to želimo i nastaviti. Naravno i poljoprivreda je to jedan osnova razvoja. No ima i naša županija svojih pozitivnih primjera. Imamo ovdje nekoliko izvrednih primjera, recimo, ne znam, multinom i CERN-e koje imaju strojeve opreme, imamo recimo same Deutsche Fahr, recimo s naše strane, imamo poljoprivredne tvrtke s naše strane, imamo Borovo s naše strane, naravno i sa njihove strane imamo nekoliko gospodarstvenika, mislim da je to osnova suradnje. Počevši od zajedničkog apliciranja na evropske projekte, u proteklih godinu dana općina Stara Pazova povukla je 2 milijuna eura. Nedovoljno jer može bolje, posebice u koordinaciji s Hrvatskom. Mi smo pre svega ovdje što tiče privrednika. To nas jako zanima da privrednici našeg regiona i privrednici Vukovarsko-srijemske županije se sretnu i da izmene iskustva i da oni vide koji su vidovi moguće saradnje. Mislim da tu ima zaista mnogo mogućnosti da privrednici sarađuju, a isto tako vidimo i veliki broj projekata. Kako smo danas razgovarali, tiče se dosta toga poljoprivrede, tiče se privrede, kažem, i zaista ima veliki broj fondova EU da još moramo, kažem, precizno oni ljudi koji se time bave da razgovaraju na tu temu. A konkretna suradnja već postoji nakon što je 2009. uspostavljena veza između Vukovarsko-srijemske županije i Stare Pazove. Godinu poslije općina se povezala i sa Županijskom razvojnom agencijom HRAST. Trenutno radimo na zajedno sa Gospodarskom komorom i sa Srijemskom privrednom komorom. Agencija je nositelj projekta koji se odnosi na drvoprerađivače. Prostora za daljnju suradnju i tekako ima. Mi smo danas isprezentirali predstavnicima iz općine Stara Pazova naše strateške razvojne projekte županije na kojima radimo, koje planiramo prijaviti na predstojeće natječaje iz operativnog programa Konkurentnost kohezija i onoga što je nama iznimno važno iz sredstava EU koje do sada nisu bili na raspolaganju, a koje Srbija još uvijek ne može koristiti. Isto tako tu vidim isto tako mogućnost suradnje sa općinom Starom Pazova u razvoju transportno-logističkog dijela za koji su i oni zainteresirani. Ono što se tiče naše županije, apsolutno je u prethodnom razdoblju povučeno dosta sredstava iz europskih fondova. Što se tiče prekogranične suradnje, predstavili smo 6 projekata koji su povučeni sa prošla 2 poziva. Isto tako sa 3. poziva očekujemo potpisivanje ugovora u doglednom vremenu koji se odnosi na poplave. Dosadašnji prekogranični projekti Vukovarsko-srijemske županije ukupno su vrijedni oko 3 milijuna eura, dok je županija do sad iz europskih fondova povukla 120 milijuna eura. No velika sredstva tek su pred nama, podsjeća Žalac. Oni su u prethodnom razdoblju bili puno manjih vrijednosti nego onom što nam sada dolazi. Možemo reći da evo, vrijednost jednog projekta je oko 10 milijuna kuna za sada koji se prijavljuju na prekogranični poziv koji je trenutno na raspolaganju. Isto tako u narednom razdoblju ono što želimo ovdje istaknuti je sigurno problem zajednički, a to je problem predfinanciranja, obzirom da se samo 10% sredstava iz ovog poziva može dobiti avansno, a sve ostalo se dobiva dakle nakon završetka projekta. Problem je to za koji će se po svemu sudeći zajedničkim snagama tražiti rješenje. Istaknuto je na koncu sastanka koji je ocjenjen vrlo uspješnim. Zaključili su da treba uspostaviti što bolju saradnju što tiče privrede. Naravno da privrednici Vukovarsko-srijemske županije i privrednici Srijemskog regiona uspostave saradnju i što više bude interesa, prevaziće se i svi ostali problemi. Isto tako veoma smo zadovoljni da smo razgovarali i vidjeli da prekogranična saradnja i velika mogućnost za veliki broj projekata u fondovima EU postoji zaista tu ogromna mogućnost gdje su interesi i naši i gradova i opština iz Vukovarsko-srijemske županije. Tako da mislim da ova saradnja će se nastaviti i zaista izražavam jedno veliko zadovoljstvo da evo i pre susreta predsjednika vlade, premijera Srbije gospodina Vučića i predsjednice Hrvatske države zaista mi smo na neki način preteča bili svega toga Vukovarsko-srijemske županije, opština Stara Pazova i srpski region. I zaista izražavam zadovoljstvo da i građani naše opštine i srpskog regiona koji su hrvatske nacionalnosti i građani Vukovarsko-srijemske županije koji su srpske nacionalnosti i svega ovoga na kraju krajeva imaće veliki interes i za njihov bolji život u svojim sredinama gdje žive.
Mislim da je današnji dan bio jako dobar, znači razmijenili smo međusobno iskustva. Naše županije, naše razvojne agencije, znači naše gospodarske komore zajedno sa našim susjedima i prijateljima iz Srbije, Stare Pazove, gdje su oni rekli kako oni to rade, gdje smo vidjeli mogućnosti suradnje, mogućnosti europskih fondova, ali naravno po meni vrlo, vrlo bitne gospodarske suradnje. Znači imamo ovdje gospodarstvenike i sa jedne i sa druge strane, koji su već do sada kontaktirali, kontaktirat će dalje i vidjet će gdje je moguće da oni uspostave svoje korektne gospodarske odnose. A daljnji konkretni korac između nositelja suradnje Vukovarsko-srijemske županije i općine Stara Pazova, kao između gospodarstvenika s obje strane granice, očekuju se vrlo skoro, najavili su iz županije. U Osijeku je potpisan ugovor o suradnji i realizaciji programa postakademskog zapošljavanja, što znači zapošljavanje u studentskim danima. Na prvu se ne čini da je riječ o nečemu posebnom, jer mnogi su studenti do sada radili posredstvom student servisa. Ipak potpisani ugovor između Sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera i Ministarstva poduzetništva i obrta jamči manje nezaposlenih osoba, jer potpisanim ugovorom jamči se stvaranje novog modela zapošljavanja koji bi u budućnosti trebao iznjedriti radnike sa znanjem, ali i privući investicije i investitore. Osječkim studentima potpisivanjem ugovora osigurano je zapošljavanje još u studentskim danima, na način da nakon visokoškolskog obrazovanja nastavljaju s radom na radnom mjestu na kojemu su već izgradili poslovne sposobnosti i vještine. Nova je to inicijativa pristigla iz Ministarstva poduzetništva i obrta, koja je na koncu i realizirana potpisom na ugovor u suradnji s Osječkim sveučilištem. Već od prvog studentskog dana ili već od prvog dana srednjeg strukovnog obrazovanja, studenta, odnosno učenika, pripremamo za potrebe realnog sektora, a kod njega razvijamo vještine i sposobnosti da jednog dana i sam postane privatni poduzetnik, ne samo da bude taj koji će popunjavati određeno radno mjesto. Ugovorom se jamči stvaranje novog modela zapošljavanja koji bi u budućnosti trebao iznjedriti radnike sa znanjem, a ujedno i smanjiti broj nezaposlenih. Sve ovo zamišljeno je s ciljem privlačenja investitora i investicija zajedničkom sinergijom realnog sektora, ministarstva i akademske zajednice. To je bila karika koja je nedostajala. Dakle, bez obzira koliko se programi prilagođavali zamišljenim potrebama tržišta radne snage, po prvi puta sada smo čuli na koji način bi se učinkovito moglo napraviti potez u kojima sudjeluje i država, vlada, ministarstvo s jedne strane, a visoko obrazovanje sa druge strane, da se prilagodimo potrebama tržišta. Želimo i tražimo pomoć u akademskoj zajednici za osmišljavanje jedne metodologije privlačenja kvalitetnih investitora. Samim time, ako te investicije budu kvalitetne i ciljane, one će otvarati ciljana radna mjesta. Kako bi došli do konačnog rezultata, svaki student učenik imao bi pravo na studentski kredit te mentora u radu, za kojega bi se iznašla financijska sredstva iz fondova Europske unije, bez opterećenja državne ili fakultetske blagajne. Želja je vlade da već krajem ove godine u onoj izvoznoj politici imamo rast od preko 30%. I tu tražimo pomoć od akademske zajednice, dakle osmišljavanje metodologija jednog održivog i zdravog rasta izvoza. Isti ugovor potpisan je i sa splitskim i riječkim sveučilištima, a u bližoj budućnosti Ministarstvo poduzetništva i obrta planira ga potpisati i sa sveučilištem u Zagrebu. Ukoliko se ostvari sve zacrtano, vojska ljudi manje neće iz školskih klupa pohitati u najveću tvrtku u Hrvatskoj, Zavod za zapošljavanje. Nekadašnji vukovarski gigant Borovo ugasio je 85. svječicu na slavljeničkoj torti. Iako je u Domovinskom ratu tvornica Borovo pretrpjela štetu u iznosu od ogromnih 308 milijuna eura, uspjela se održati i do danas. U tvornici se na godinu proizvode 400 tisuća pari gumene i kožne obuće, u čijem nastajanju sudjeluje 705 zaposlenika. Proizvodnja obuće u gradu na Dunavu započela je još prije Drugog svjetskog rata. Davne 1931. godine u grad Vukovar stigao je svjetski industrijalac Jan Bata, koji je započeo industrijsku proizvodnju obuće. To je bum
gradi se tvornica, gradi se stanove, gradi se infrastruktura koja u sebi ima i sport i razonodu, ali iznad svega je rad. Ovo je bilo najbolje razdoblje bivšeg kombinata, baš kao i ono kada je tvornica Borovo dobila prostor za proširenje za proizvodnju autoguma. Unutar jedne tvornice u 20. stoljeću djelovalo je još 60 tvrtki koje su radile i financijski pridonosile. Uslijedila je masovna proizvodnja obuće na godišnjoj razini 20 milijuna pari kožne i gumene obuće, a koju je u 4 smjene proizvodilo čak 20 tisuća radnika. Tadašnja zarada samo od izvoza 80-ih godina 200 milijuna dolara. Današnja slika miljama udaljena od ondašnje. Kad sam ja bio u firmama po zapadu, isto, gase se firme, nema firme, ošla je u Kinu, to nas je dočekalo. Sada proizvodnja od 400 ljudi ili 500 koliko ih ima na matičnoj lokaciji i 300 do 400 tisuća pari godina. To je malo, ali ipak se nešto dešava. Najvažnije da nije stalo. Strojevi su u 2016. i dalje u pogonu, neovisno o slikovito rečeno kosturima koji ispadaju iz ormara. Danas tvrtku Borovo d.d. čini ukupno 705 djelatnika. Na godišnjoj razini u tvornici se proizvede 400 tisuća pari obuće. 70% prodaje realizira se kroz maloprodaju, a unazad dvije godine od 10 do 12% ukupnog prihoda ostvari se kroz izvoz, istaknulo je vodstvo uprave. Uspjeli smo vratiti svježinu u naše kolekcije, tradiciji koja je osnova našeg postojanja, uspjeli smo dati novu vrijednost, prepoznati smo izvan granica Lijepe naše, ali najljepše od svega, svakim danom smo svjedoci da nas hrvatski potrošači vole. U nastojanju opstanka uprava Borovo najavljuje povratak starog prepoznatljivog loga u skladu s financijskim mogućnostima. Vukovarski gradonačelnik pak mišljenja je da bi u stabilizaciju tvornice trebala biti uključena i Vlada Republike Hrvatske. Mislim da treba sve snage usmjeriti, ne samo grad Vukovar, nego i Republika Hrvatska na čelu sa vladom, kako bi ova djelatnost i ova tvrtka opstale, jer naprosto je to vitalan interes države, ne samo grada Vukovara. Prije svega želim dobru proizvodnju i čestitam na 85 godina. To je jako puno, jer kombinat Borovo je bio jedan od nositelja gospodarskog razvoja i grada Vukovara i bivše općine Vukovara i sada naše županije. Ja se nadam da će se i gospodarska situacija poboljšati i da će Borovo zajedno sa svojim proizvodnjom biti i dalje jedan od najvažnijih čimbenika razvoja gospodarstva naše županije. Iako je obućarstvo zamrla obrtnička grana, neminovno je da je grad Vukovar grad cipele, a vukovarski Borovo svjetlo na kraju gospodarskog tunela, čije tvorničke trake, unatoč financijskim poteškoćama, i dalje plasiraju domaći hrvatski proizvod, a kojeg je u borovskom brendu startasicama prepoznao i američki modni časopis Vogue. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava uručio je potpisane ugovore gospodarstvenicima koji su do lipnja 2016. godine ostvarili potporu iz programa mjera poticanja razvoja poduzetništva na području grada Vukovara. Potporu su ostvarila 32 gospodarstvenika, a ukupna vrijednost potpisanih ugovora iznosi 1.322.000 kuna. S obzirom na iznimno veliki interes za korištenje mjera iz javnog poziva, program ispunjava svoju svrhu, stvara povoljno poduzetničko okruženje, razvija poduzetničku klimu i osigurava preduvjete za razvoj poduzetništva na području grada Vukovara. Dobre su to gospodarske vijesti, a evo koji su primjeri dobre prakse. Obrt Stari grad bazira se na proizvodnji vrećica i folija za poljoprivredu. Među rijetkima su koji svoju letvicu ciljeva redovito podižu. Njihova vizija poslovanja jedan je od razloga ostvarene potpore iz programa poticanja razvoja poduzetništva u Vukovaru. Sa potporom ovoga od grada Vukovara što ćemo dobiti, namjeravamo proširiti našu djelatnost. Išli bi na gospodarenje neopasnog otpada. Ugovore gospodarstvenicima koji su do lipnja 2016. godine ostvarili potporu iz programa mjera poticanja razvoja poduzetništva na području grada Vukovara uručio je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Potporu su ostvarila 32 gospodarstvenika, a ukupna vrijednost potpisanih ugovora iznosi 1.322.000 kuna. Dakle, gospodarstvenici podnose aplikacije u grad na 15 mjera. Fond ima javni poziv.
Kroz fondov javni poziv smo osigurali 2 milijuna kuna, kroz gradske projekte 3. Sveukupno novac osigurava fond. Potpore su raspoređene ovisno o obujmu poslovanja. Su najmanje, pa ajmo reći, kreću se od nekoliko tisuća kuna, znači čak i 2000, 3000 kuna. Znači to su nekakvi knjigovodstveni servisi ili frizerski saloni gdje kupe ljudi ili frizeri onu kadu, jel, i to ih zadovolji do 400 tisuća kuna, znači veće ove tvrtke tipa Rikosta, tipa Stari grad. Tvrtke koje zapošljavaju velik broj ljudi tako su dobile najveći dio kolača. Prvenstveno, tvrtke s 20 i više radnika su i bile ciljana grupa. Gospodarstvo Vukovara raste. Mjera poticanja istog je mnogo. Ovim mjerama smo samo od strane grada, ne računajući Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, smo sa današnjim danom potpisali 119 ugovora i plasirali nešto malo manje od 2 milijuna 800.000 kuna. Što znači gotovo da smo ispucali cjelokupan plan za 2016. godinu poticaja u gospodarstvu. Jedna od značajnijih mjera svakako je i mjera poticanja u razvoj i kvalitetu proizvodnje. Po toj mjeri je otišlo 800.000 kuna. Ovom prigodom upućeni su vukovarski gospodarstvenici na to da isto kako su aplicirali za ova sredstva, tako krenu i prema natječajima za novac iz europskih fondova. Kako opstati i ostati u poslu? Na to pitanje brojni odgovori ponuđeni su na 5. regionalnoj konferenciji gospodarstvenika upriličenoj u Vinkovcima. U program su uokvirene 2 panel rasprave te brojna predavanja. Konferencija je to međunarodnog predznaka i ove godine organizirala ju je Lotus Media, a pokroviteljica ovogodišnja je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Država koja pliva u dugotrajnoj krizi pod vladom koja isto toliko dugo živi na aparatima ne čini se kao plodno tlo za pokušaj ostvarivanja uspjeha u gospodarstvu, no baš oni uspješni kažu takve stvari treba zanemariti. Jedino čemu se treba posvetiti ako želite biti uspješni jeste rad i realizacija zacrtanih ideja. Ne treba se baviti onim stvarima koje nisu naš krug utjecaja. Radiš onome što je tvoj krug utjecaja, to može biti tvoje poduzeće ili tržište na kojem jesi i onda ćeš biti primjer dobre prakse. Što Šimunić, čija tvrtka između 45 i 50% prihoda ostvaruju izvozom, svakako jeste. Kao što je to nakon mnogo rada, informiranja i suradnje s ministarstvima postala i Vesna Jevtović. Da biste izvezli taj proizvod, nije samo naći kupca, nego i kako upakovati, kako savladati sve procedure koje traži Evropska unija od nas, a sada i Amerika. I to morate sami. Morate da se trudite svaki dan, recepta nekog nema. Inače, moja firma proizvodi jedan tradicionalni srpski proizvod, to je smrznuti burek, i plasira ga u Evropu i u Ameriku. Uspješni gospodarstvenici svoja su iskustva i savjete iznijeli na regionalnoj konferenciji posvećenoj upravo njihovoj branši, koja ove godine nosi naziv Kako opstati i ostati u poslu. Uz njih odgovor na to pitanje ponudili su brojni elokventni predavači. Vođe Novog Kova, problemi i izazovi, coachingom pomaknite granice izvrsnosti, samo su neke od zastupljenih tema. Oni koji se žele održati, a dugi niz godina su u poduzetništvu, oni se okreću ka tome. Jer svi znamo da ako želimo biti uspješan, želimo se okružiti s uspješnim ljudima, a uspješni ljudi rade na sebi. I to je razlika koja čini razliku. Učiniti razliku i poboljšati svoje poslovanje moguće je i kroz potpore i europske fondove. O dostupnim mogućnostima govorili su predstavnici ministarstava. U pripremi smo određenih zakonskih regulativa temeljem kojim bi se zapravo na neki način smanjio pritisak poduzetnicima, s druge strane im osiguravamo bespovratne potpore, poticajne mjere, smanjenje kreditnih stopa za ostvarenje financijskih instrumenata i mogućih kredita. Osim projekata koji se provode putem ministarstava, imamo i strukturne fondove Europske unije na koje se tako možemo aplicirati kao država članica i vrijeme je da ozbiljnije zakoračimo u Europsku uniju gdje nas sad prihvaćaju kao ravnopravne sugovornike i gdje jednostavno od nas traže i da kažemo kud mi idemo, što želimo i gdje želimo biti za 5 i za 10 godina. Biti među uspješnima znači ne sjediti u svom uredu i kukati koliko je teško, već konstantno raditi na idejama, projektima, suradnjama i umrežavanju. Sinergijom ministarstva, sinergijom razvojnih agencija lokalne uprave i samouprave možemo sigurno napraviti pomak što se tiče gospodarstva.
Regionalnu konferenciju gospodarstvenika u Vinkovcima pokrenula je prije 5 godina tvrtka Lotus Media, upravo s ciljem informiranja gospodarstvenika i poticanja postizanja poslovnih uspjeha. Imamo izvrsne rezultate i umrežavanja i ostvarenih poslovnih suradnji, dakle i prekograničnih i međusobno ovdje u Hrvatskoj, tako da cilj je ostvaren. Uz Lotus Mediju u organizaciji 5. regionalne konferencije gospodarstvenika sudjelovali su Agencija za razvoj Vukovarsko-srijemske županije Hrast i Hrvatska gospodarska komora Županijska komora Vukovar uz pokroviteljstvo predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Vinkovački vodovod i kanalizacija nositelj je projekta rekonstrukcije vodoopskrbnih mreža i izgradnje sustava odvodnje aglomeracija Jankovci, Njemci te od sada i aglomeracije Tovarnik. Riječ je o projektu kandidiranom i odobrenom na natječaju u okviru operativnog programa Zaštita okoliša 2007-2013 prioritet 2, što je omogućilo europsko sufinanciranje iz kohezijskog fonda. Vrijednost investicije 18 milijuna kuna, rok izvedbe do kraja ove godine. 30 godina stare mreže konstruirane od neprimjerenog materijala nisu ono što ide uz evropski plan kad je u pitanju kvaliteta vodoopskrbnih mreža i sustava odvodnje. No to će se promijeniti realizacijom velikog projekta sanacije vodovodne mreže i priključaka čiji je nositelj Vinkovački vodovod i kanalizacija. Govorili smo aglomeraciju općinu Njemci gdje ide sanacija vodovodne mreže podgrađe dijela Njemaca. Ugovorili smo Jankovce gdje ide sanacija dijela vodovodne mreže Jankovaca, Slakovaca, Srijemske Laza. I sad smo danas u potpisu ugovor odobreno je isto tako aglomeraciju Tovarnik gdje će ići Ilača Tovarnik. Ukupno je obuhvaćeno 1200 priključaka, a ukoliko se u radove predviđene projektom uvrste i radovi na kanalizaciji u aglomeraciji Jankovci, projekt je ukupno vrijedan 18 milijuna kuna. Izuzetno ozbiljan zahtjev, izuzetno mora se tome kvalitetno ozbiljno pristupiti i morat ćemo to stvarno, ono što se kaže, dobro prioniti da se to odradi i napravi. A s druge strane je tu ne samo u onom dijelu dobit što angažiramo domaću operativu, dobavljače materijala, nego isto tako imamo, smanjujemo gubitak, smanjujemo trošak na sanaciji vodovodne mreže i popravljamo kvalitetnu vodoopskrbu na tim područjima. Financijski najveći dio projekta pokrit će sredstva iz Europskog kohezijskog fonda u okviru operativnog programa Zaštita okoliša 2007-2013. 90% ide novac iz fonda, kohezijskog fonda, a 10% osiguravaju jedinice lokalne samouprave. Sanacija vodovodne mreže i priključaka u trima navedenim aglomeracijama jedan je od kapitalnih projekata Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije na kojem radi nekoliko timova. Tako da adekvatno smo se pripremili za te zahtjeve. Imamo cijeli jedan tim koji je isključivo, baš bavi se isključivo pripremom programa i projekata za Europu i za Hrvatske vode. Unatoč opsežnim aktivnostima ovog projekta, već sada u pripremi je još jedan sličan veliki projekt, najavljuju iz Vinkovačke vodovodne tvrtke. Riječ je o aglomeraciji Vinkovci koja će uz grad Vinkovce obuhvatiti grad Otok te općine Ivankovo, Cerna, Rokovci, Andrijaševci te Privlaka. Samo za pripremu projektne dokumentacije za ovaj projekt Vinkovački vodovod i kanalizacija povukao je 12 milijuna kuna. I s temama o gospodarskim problemima, ali i pozitivnim primjerima dobre prakse stigli smo do kraja još jedne gospodarske zone. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.